slučaju da mi se niste zagrijali, puštam vas 5 minuta, brzo obaviti trčanje. Nakon toga se vraćate meni i možemo krenuti sa treningom. Ovog puta imamo trening, imamo dosta jak naglasak na ženske kritične zone. Naravno, uključila sam malo i ruke da ipak radi cijelo tijelo. Pa možemo početi. Za početak uzmemo giriju, okrenemo ju. Radit ćemo kombinaciju vježbi za gornji i donji dio tijela. Dakle, stopala su lagano prema van, idemo u čučanj, duboko, izbaci da aktiviramo ramena. Idemo još, dva, tri, dišemo, četiri, nemojte pokušavati spajati koljena ako je teško, šest, napravit ćemo 10 ponavljanja, sedam, 8, 9 i zadnji 10. Spustimo giriju, odmorimo se malo, namjestimo se za iduću vježbu. Ovoga puta napravit ćemo aktivaciju mišića trbuha. Laktove dobro zabite u rekvizit, na moj znak, kreni sad. Lagano. Što manje pokreta, da ne pleše tijelo. Komada, skroz polagano napraviti, nigdje vam se ne žuri, uda, izda, zadnja vježba. Uzet ćemo malu klupicu, radimo naizmjenično, naravno prvo desna pa lijeva, pratite što ću napraviti. Staću se na rub klupice, stabilna pozicija, ispuštamo se. Lagano dolje i digni. Dva. Tri. Drži ravnotežu. Četiri. Pet. Ravna leđa. Šest. Sedam. 8, ajmo još, 9, 10, ajmo promijeniti nogu. Ovo je iznimno zahtjevna vježba, radimo ju polagano, leđa su uvijek ravna. Kad se spuštamo, stražnicu lagano izbaciti prema van, idemo udah i kreni. Diši, koncentriraj se, pet, ajmo još, e sad već osjetite itekako kako radi gluteus, zadnji, protrest malo, 3-4 serije. Ovo su zahtjevnije vježbe, tako da preporučam 10 ponavljanja. Vidimo se, bok!